Prekrasan sunčani dan u Grižana je danas privukao više tisuća posjetitelja. Razlog 12. Griški krabunoški susret na kojem se okupljaju maškarane skupine iz vinodolskog kraja. Krenuli smo sa željom da ti naši stari običaji skupimo na jedno mjesto, jer svi to mi nešto delamo po svojim mjestima. Imamo jako puno zajedničkoga, ali isto tako imamo i dosta različitosti koje nas upravo i vežu. I evo ovako jedna situacija kad nam se skupe grupe sa strane, kad dođu svi, vidimo upravo kad je ta raznolikost kad nas u stvari povezuje. Sretni smo jer smo istjerali sve zlo iz našeg kraja po našem starom krabunoškom običaju i sad dolazi ono nešto lijepo. Dolazi proljeće, mir i nadam se da će biti čist i lijep Vinodol. Dolu svako mjesto zaista ima svoje posebnosti. Dakle, Bribir ima svoju paradu, Tribaljci imaju krabunose, Grižanci imaju krabunose, Drveničani imaju krabulje i prekrasno je vidjeti kako na jednom mjestu, svako mjesto tako blizu unutar jedne lokalne samouprave prikazuje svoje običaje. Nakon prigodnog prijema za vođe maškarani grupa u mjesnom odboru Grižane uslijedila je dječja reduta. Što ste vi? Eskimi, Eskimi, Eskimi. Premijeru svoje ovogodišnje maske ova su dječica imala jučer na dječjoj povorci u Rijeci. Trudimo se očuvati tradiciju, prenijeti na mlađi uzrast i evo ove godine imamo jednu ekološku poruku, čuvajmo led, Eskime kako bi spriječili globalno zatopljenje planete Zemlje. A najbrojnija maškarana skupina danas je u Grižanama bila ona iz susjednog Bribira. To su naši običaje, Bribirska parada, mi to održavamo već sa leta, tu smo mi susedi, svake godine pridemo na karneval, simo, pričamo i vriku poli vas. A do tada Vinodolci pozivaju sve ljude željne dobre zabave na maškarane zabave subotom u domovima kulture Drivenik, Tribalj i Bribir.